Miris domaćih jagoda, kafa u hladu stare jabuke, jutarnji obilazak vrta i još jedan običan dan ispunjen malim stvarima koje najviše volimo. Desert koji je iznenadio i mene, cvijeće koje se bori sa ljetom i puževima, pa sve do večeri provedene pod vedrim nebom uz našu reprezentaciju. Dobrodošli u još nekoliko trenutaka našeg svakodnevnog života u Bosni i Hercegovini. Moje ime je Đedemina i nadam se da ćete uživati u novom vlogu. Danas ćemo započeti u kuhinji uz jedan novi desert koji sam pravila od naših domaćih jagoda. Jagode su stigle iz našeg vrta kod starog doma gdje živi svekar, a meni je uvijek nekako posebno drago kada mogu iskoristiti nešto što smo sami uzgojili. Za podlogu sam napravila obični biskvit, onako kako inače pravim za 3 lijeća kolač. Samo sam ovaj put dodala malo kakaa, lješnjaka i badema. Gore je išao puding od karamele u koji sam ubacila malo čokolade koju mi je poslala naša draga Ana iz Toronta i malo margarina, tek toliko da bude još ljepši i kremastiji. Jagode sam malo izgnječila sa šećerom i vodom pa ih kratko kuhala, a zatim dodala malo gustina da dobijem finu voćnu smjesu. Kad se sve počelo slagati jedno preko drugog, ni sama nisam bila sigurna šta će na kraju ispasti, ali nekad su upravo takvi kolači najukusniji. Preko biskvita sam stavila malo petit keksa, zatim sloj pudinga, a u jedan dio sam dodala malo kokosa i na kraju je stigla i smjesa od jagoda koja je cijelom kolaču dala baš lijepu svježinu.
i prvi put sam odlučila isprobati silikonske kalupe u obliku cvjetića koje nam je poslala Ana. Iskoristila sam i plavu čokoladu od Ane, pa sam se igrala kao malo dijete. Za prvi pokušaj cvjetići su ispali sasvim dobro, a moji su bili oduševljeni. Kad porodica pohvali kolač, onda znam da je eksperiment prošao. Nakon slatkog dijela trebalo je misliti na ručak, pa sam zamjesila pogaču sa mesom jer nam danas dolazi naš dragi gost, svekar. Ste li obrstili trešnju, ha? Ima li je još? Ha? Pa nije još ona zela naša, ali mogu ucrvali se ovo što ranije ovako utrpljivati. Šta je? Nema ništa ti ja radio. Jesi vidio. Ali nije se nadela tako da se bila. Jesi ti temđe si. Sve uživo se uživo. Išu je radio. Na dan. Uprava Dvanovića, tu je zna. Znaš, malo je bilo ono važno, a sad sunce osjelo. Ne pa sad vidiš da te zafrkao. Ja mi počeo li red u šabuke jedni. Ovoliki jedni sve ovako upan. Maša. Mislim, nije on djede kupio, nego smo mi djede kupili. Staro ličim, ne pričao si ličim. Znači, nije postavljeno da je na...
neće Đurđa smjeti to odbiti. Kafu i desert od jagoda popili smo napolju, u hladu stare jabuke. Ručak smo ipak preselili u kuću jer su insekti ovih dana dio porodice i prisustvuju svakom obroku. Predveče je vrt opet dobio svoju najljepšu svjetlost. Uvijek volim te mirne trenutke između dana i noći kad se sve nekako utiša. A onda je stiglo novo jutro. Kafa je spremna, pa idemo u našu redovnu jutarnju šetnju kroz dvorište. Orlove kandže i ove godine mirišu predivno, ali ih je opet napala pepelnica pa su gotovo ostale bez lišća. Šteta, jer kada su zdrave zaista su prelijep prizor. Hortenzije lijepo napreduju i obećavaju puno cvjetova, dok ljetni čempresi, odnosno kohije, već odavno traži presađivanje. Pojedoše puževi kadificu. Jedu sve redom. Sve redom. Već su vukli uza. Gdje to vi čemprese povaditi? Puževi su kao i svake godine vrlo vrijedni. Nažalost, ne rade za nas, nego protiv nas. Već su pojeli dobar dio kadifica i ladoleža, a neko cvijeće koje sam sijala direktno u zemlju nije stiglo ni do svoja 2 prava lista. Takav je vrt. Dok jedno raste, drugo nestaje, a mi opet sve iznova sadimo. Rukola je spremna za berbu, a juni je baš poseban mjesec jer se u njemu nekako prepliču sjetva i berba, dok nešto tek niče, nešto drugo je već spremno za tanjir.
U kući nas je čekao brz obrok, a kasnije sam pripremila i posljednju vrećicu od naše domaće buranije iz zamrzivača. Naravno, opet mi je posao olakšao električni lonac koji je postao jedan od najvrijednijih pomagača u kuhinji. Dok se buranija kuhala, otišli smo na jednu podnevnu kafu kod Jevera i Jetrve. Takve spontane posjete uvijek nekako uljepšaju dan. Šiman, tu je, poštuj svoje, šta si kost? Nakon večere spremili smo dekice i otišli na stadion u našem malom gradiću. Pod vedrim nebom pratili smo utakmicu naše reprezentacije zajedno sa ostalim navijačima. Timu su nastupali na prvom sjetu kapitensku traku. Bila je baš lijepa atmosfera i već smo odlučili da ćemo i narednu utakmicu gledati na istom mjestu. Igrača tu na vrhu 16. Lasej je šutirao, izborio se istina za prostor. I tako je još jedan običan dan završio. A znate i sami da se upravo u tim običnim danima često kriju najljepši trenuci. Hvala vam što ste bili sa nama i vidimo se u narednom videu.